Nastavno na današnje izjave ministrice Tramišak da je ona sve prijetnje koje su bile upućene njoj prijavila nadležnim institucijama, mi zasigurno nećemo dozvoliti da sve to zasjeni današnju saborsku proceduru i pokretanje istražnog povjerenstva vezano za cijeli sustav učinkovitosti, nadzora i funkcioniranja EU fondova. Nama je drago što se ministrica napokon odvažila i prijavila prijetnje institucijama, međutim vidjeli smo da su te prijetnje prvo izašle u medijima, da ih ona nije prijavila svom šefu, predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, čime je zapravo pokazala da niti u njega nema povjerenja, a nažalost niti u cijeli sustav funkcioniranja nadležnih institucija. Upravo zato oporba danas i pokreće ovo istražno povjerenstvo i ja se nadam da će i vladajući podržati. Također nećemo dozvoliti da se ovim takozvanim prijetnjama, za koje nismo niti sigurni niti su utvrđene, da se zasjene sve afere, od afere software uhićene ministrice bivše Gabrijele Žalac, od čerupanja projekta od strane utjecajnih HDZ-ovaca Slavonija, Baranja, Srijem, pa niti do zadnje afere koja je isplivala, a to je poništenje natječaja za petrinjske poduzetnike u visini 16 milijuna kuna, gdje smo vidjeli da se i nova ministrica vodi onim starim metodama Gabrijele Žalac, a to je metoda dodjele sredstava po metodi najbrži prst. Evo, vi imate kakve pitanja? Pa, gledajte, mislim ovoga da sad je doživjela, možemo reći, nekakav medijski pritisak, ali ne mogu se isto tako oteti dojmu da sve ovo se dešava, dakle to su prijetnje koje ministrica kaže da se već mjesecima trpi, sve ovo se baš prigodno dešava dan i na dan same saborske rasprave o pokretanju istražnog povjerenstva vezano za sve afere i cijeli sustav funkcioniranja i nadzora nepravilnosti po pitanju EU fondova. I također ne možemo se isto oteti dojmu da se pokušava prikriti nerad, nema već godinu dana raspisivanja apsolutno nikakvih natječaja iz EU fondova, SDP-u je nekoliko puta i sa saborske govornice upozoravao na to i po pitanjima na aktualcu i po pitanju pisanih zastupničkih pitanja, međutim mi kasnimo već godinu dana i sa donošenjem operativnih programa i zapravo vidljiv je jedan veliki nerad, neučinkovitost i ništa se nije promijenilo. Evo, ona kaže danas da nije ništa prijavila premijeru jer je to njen resor i ona se trudila da u resoru sve normalno funkcionira i van tih prijetnji, vi kažete da u resoru se ne rade dobro, koliko te prijetnje po vašem mišljenju mogu dodatno nagristi probleme u ministarstvu? Pa mislim da i onako sad nema snažne poluke u ministarstvu, vidjeli smo to na svim ovim aferama koja zapravo bi trebala koordinirati cijeli sustav. Pitanje je koliko su duboko kompromitirane i ostale institucije, vidjeli smo što se dogodilo sa SAFU-om. Nažalost, korisnici bespovratnih sredstava nam se svakodnevno obraćaju, dok se njih s jedne strane prenormira doslovce za nabavku kopirnog papira i klamerice, dobivaju svakodnevno financijske korekcije, vladajućima očito sredstva iz EU fondova počela su služiti kao njihov privatni bankomat. Koliko su prijetnje stvarne ili nisu, to će utvrditi nadležne institucije, ali mislim da i vama zvuči ovo kao bajke za malu djecu i priče za laku noć, da ministrica to nije prijavila svom prvom šefu, predsjedniku vlade. Mislim, pa u kakvoj mi to onda državi živimo? Hvala.